ali zaista neki svetski program. Samo da pitam, ovo, jel vi ima nešto što ne znate da svirate? Ne. Ne? Ne. Ne čujem ono što ti znaš pjevat. Na par mjesta sam osjetio da umiješ pjevat, a kasnije to nije iskazano. Svi uspjesi do ove emisije su ništa za ovo, zaista. Bravo. Toliko to ljudi gledaju da je to nevjerojatno. Nikad nije kasno. Nedjelja u 21. Na prvoj.